Pozdrav svima, danas pravimo izuzetno potentno organsko đubrivo koje ćemo dodati dinjama, gorkim dinjama i lubenicama. Ostanite do kraja videa. Natočit ćemo litar tečnog đubriva od koprive koje smo napravili prije 7 dana. Poznato je da je ovo đubrivo izuzetno bogato sa azotom, koji podstiče rast biljaka, povećava otpornost biljaka i utiče pozitivno na stvaranje klorofila. Tečno đubrivo od koprive naspite u veću posudu, a nakon toga dodajte 4 supene kašike suhog kvasca i sve dobro izmiješajte. Kvasac je odličan pomoćnik u prihrani bilja jer potiče njihov rast. Ishrana bilja kvascem je učinkovita u svim fazama razvoja, iako je najbolje primijeniti ga prilikom sadnje jer jača korijenov sistem. Također, ubrzat će cvjetanje i sazrijevanje ploda pa se često koristi kod uzgoja rajčice, paprike, krastavaca, tikvica, dinja, lubenica i drugog plodovitog bilja, ali i cvijeća. Kvasac je bogat hranjivim tvarima poput vitamina B skupine, biljnih hormona auksina i minerala kalija i magnezija, a može poslužiti i kao pomoć u prihrani biljaka. Kvasac sadrži mnoštvo minerala, a za istaknuti su dušik i fosfor, ali i enzima što u tlu aktivira djelovanje dobrih bakterija. Pomiješajte ove dvije komponente i sa sigurnošću ćete dobiti izrazito jako đubrivo koje će snagom obogatiti vaše dinje i lubenice. Nakon što ste izmiješali, naspite u kante za zalijevanje sa vodom od po 5 litara. Ostavite da odstoji pola sata i krenite sa zalijevanjem. Koliko puta možemo koristiti ovo tečno đubrivo? Može se koristiti 2 puta u sezoni, u vrijeme vegetacije i cvjetanja, kao i poslije za vrijeme formiranja plodova. Zaliti ćemo naše gorke dinje i lubenice za zdrave listove, loze i plodove. Probajte i vi, sretno svima! Toliko za ovaj put, ako vam se video dopao bacite like, zapratite ovaj kanal i kliknite na zvonce da biste bili obavješteni o novim videozapisima. Podijelite video sa svojim prijateljima i pogledajte i ranije objavljene videozapise. Hvala na gledanju i ostajte zdravo!